Znate li da neke srednje za upis imaju prijemni? Poslušajte do kraja, donosimo i primjer zadatka. Ove godine prijemni za upis nekih od smjerova ima 8 zagrebačkih srednjih škola, s time da jedinstveni prijemni priznaje više škola koje provode isti program. Učenici ispit pišu u onoj koja im je najviša na listi prioriteta. Isti prijemni za smjer opće gimnazije imaju Prva gimnazija i Tituš, i to iz matematike i hrvatskog, a polaže se 3. srpnja u 9 sati. Jedinstveni prijemni iz matematike za upis prirodoslovno-matematičkih smjerova imaju Zagrebačka 15. gimnazija, Prva gimnazija, 10. gimnazija, Gimnazija Lucijana Vranjanina, 5. gimnazija i 3. gimnazija. Taj se prijemni polaže 2. srpnja u 9 sati. I tu vrijedi pravilo da učenici ispit polažu u školi koja im je najviša na listi prioriteta. Svoj zasebni prijemni za prirodoslovnu gimnaziju ima još Prirodoslovna škola Vladimira Preloga, koja kod učenika provjerava znanje iz kemije, biologije i fizike. On se ne priznaje u drugim školama, a pisat će se 4. srpnja u 9 sati. U svim školama vrijede slična pravila, prijemni nije eliminacijski, a na njemu se može dobiti najviše 10 bodova. Na matematičkim ispitima nije dozvoljen kalkulator, samo ravnalo ili trokut, a ispiti se pišu kemijskom olovkom. Dobro je da u školu dođete pola sata prije ispita, a sa sobom ponesete osobno ili drugi dokument s fotkom. A za kraj evo i primjera zadatka s prijemnog za prirodoslovno-matematičke gimnazije, koji je od omjera jednak omjeru 50 minuta prema 5 sati, A 6 prema 1, B 10 prema 1, C 1 prema 6 i D 1 prema 10. Imate 5 sekundi za odgovor. Rješenje je 1 prema 6. Kada 5 sati pretvorimo u minute, to je 300, a kraćenjem obje brojke s 50 dolazimo do omjera 1 prema 6. Bodove za upis u srednje škole možete izračunati pomoću kalkulatora na portalu Srednja.hr. Link je u opisu profila.